Nitko nije očekivao ovoliki broj natjecatelja i visok stupanj kvalitete. Jasno je istaknuo Mateo Semiz iz judo kluba Dubrovnik 1966, koji će biti domaćin Europskog seniorskog kupa u vikendu pred nama. Malo nas je iznenadilo, ali nismo očekivali baš ovolike brojke, 27 zemalja, 280 sportaša, plus naravno prateći osobno treneri, fizioterapeuti, sve ostalo, bit će vjerojatno preko 350 ljudi, bit će tu i preko 1000 noćenja. Svi imaju obavezu biti 2 dana u službenom smještaju, 4 su službena hotela, tako, ima jako puno posla. Semiz je dodao kako judo kao sport ima najveće zahtjeve što se tiče organizacije natjecanja, a ističe kako je u klubu dovoljan broj članova, ali i volontera koji su već danas počeli ušminkavati dvoranu za ovo prestižno natjecanje. Hrvatska ima preko 30 predstavnika, imamo kvalitetnu reprezentaciju, naravno Olimpik tim nije još došao, s obzirom da su se još i vraćaju u pripremama su bazičnim nakon olimpijskih igara iz Tokija, ali imamo mladu jako reprezentaciju. Evo, proteklog vikenda je bilo svjetsko juniorsko prvenstvo na koje su osvojene 2 medalje, tako imamo još nekih mlađih seniora i tako da vjerujemo da će zasigurno biti dosta medalja. Od dubrovačkih predstavnika očekuje se nastup Ive Oberan, Anđele Violić, Petrunjele Pavić, Marka Tomaševića i Josipa Bulića.